treći dan prestižnog trećeg Hrvatskog gerontološkog i gerijatrijskog kongresa. Naravno s međunarodnim sudjelovanjem. Posebno danas pozdravljamo one koji su jutros stigli, imamo ih čak iz Trsta koji su doputovali, dakle pridružili nam se da bi zajednički danas mogli polučiti vrlo dobre zaključke. Zaključke u onoj trajnoj edukaciji iz gerontologije i gerijatrije. A sada krećemo dalje sa programom. Današnji naš prvi pozvani predavač je profesor Stevanović. Hvala lijepa, dobro jutro svima, poštovano predsjedništvo, kolegice i kolege, gospođe i gospodo. Velika mi je čast i veliko mi je zadovoljstvo započeti današnji dan na ovom kongresu koji je više nego uspio okupiti 500 ljudi koji prepoznaju mislene, radne i emotivne odjeke u nečemu što se zove starenje. Je sjajna situacija, sjajna prilika i ja ću svojim malim doprinosom nastojati dodati gasa toj cijeloj dobroj priči. I sami znate da starost dijelimo na raniju, srednju i duboku i postoji nešto što se zove superstar, to sam recimo ja ili moja generacija, pa se možemo tako zvati, dobro zvuči, a znamo o čemu se radi, ali znači 65 do 74 danas ranija starost, srednja 75 do 84, a duboka je 85 i više. I starost je prirodna, normalna, fiziološka pojava, nepovratan individualan proces koji u pojedinih ljudi napreduje različitom brzinom i u različitoj životnoj dobi. Taj proces počinje od začeća i traje do smrti. 2001. godine udio ljudi starih od 65 godina u Hrvatskoj iznosio 15,6%. 2011. godine 17,7%. I tada je prvi puta premašio udio mladih od 0 do 14 godina. Svaki šesti stanovnik stariji od 65 godina, svaka peta žena i gospođa starih od 65 godina ima skoro 150.000 više nego djevojčica mlađih od 14 godina. I 2050. godine ono što očekujemo, ja mislim da je to jedna optimistična procjena je da će udio starijih osoba u Hrvatskoj iznositi oko 27%, od čega će oko 10% činiti osobe u dubokoj starosti od 85 i više godina. Prema tome, prekasno je da počnemo, dobro je da smo počeli dovoljno na vrijeme, ali je vrijeme, evo pošto smo u rijeci Opatije, da tuta forca učinimo sve što možemo, a da sve te posljedice, odnosno svi ti događaji, da ih tako nazovemo, budu sa što manje trauma, što uspješniji i sa što više zadovoljstva. Imate u ovoj tablici hrvatsko stanovništvo po dobnim skupinama koji ilustrira ove prve rečenice. Zatim imamo umrle 65 i više godina, tablicu u kojoj vidimo da je stopa na 1000 stanovnika 52,2%. Zdravlje u svim politikama. Što nije samo deklarativno, to je zapravo podrazumijevalo da u provođenju mjera promicanja zdravlja moraju biti angažirani svi dionici u društvu, odnosno da za unapređenje zdravlja nije odgovorno samo Ministarstvo zdravstva, niti liječnici ili zdravstveni djelatnici, već moraju biti angažirani apsolutno svi. Ako želimo unaprijediti zdravstveno stanje stanovništva, boriti se protiv loših navika, onda tu moraju biti angažirani i Ministarstvo financija, stimulirajući zdrave prehrambene navike, zdrave proizvode, provodeći poreznu politiku koja će omogućiti učiniti dostupnim zdravu hranu, mora biti uključeno Ministarstvo poljoprivrede, gospodarstva, okoliša, dakle svi dionici u sustavu društva moraju biti angažirani. Osiguranje okoliša koje podupire zdravlje, to je ono što je drugi princip i drugo područje djelovanja Otavske povelje, dakle infrastruktura koja omogućava da zaista vodimo zdrav, aktivan život. Izgradnja takvog okoliša koji će podupirati zdravlje. Izgradnja staza za šetanje, parkova, što manje automobila u centru grada, što manje prostora za parkiranje automobila i ispušnih plinova u centru grada, što više biciklističkih staza, što više mogućnosti za provedbu aktivnog života. Jačanje aktivnosti zajednice.
pogotovo kada se radi o starijoj populaciji koja ima posebne potrebe, važno je poslušati što su njihove potrebe i što oni kao svoje potrebe izdvajaju, te onda sukladno tome izgrađivati zapravo zajednicu i pomagati aktivnostima te zajednice da bi zapravo mogli izgraditi i bolje, odnosno kvalitetnije i zdravije društvo. Razvoj osobnih vještina svakoga pojedinca. Da bi se osobne vještine i sposobnosti svakoga pojedinca mogle razvijati i da bi svaki pojedinac mogao ostvariti svoje sve potencijale za razvoj potpunoga zdravlja, potrebno je dakle da postoje i uvjeti koji će to omogućiti i u kojima će se to razviti. I na kraju reorijentacija zdravstvenog sustava. Reorijentacija zdravstvenog sustava iz sustava koji je okrenut liječenju bolesti, okrenut bolničkoj zdravstvenoj zaštiti, okrenut u većoj mjeri rješavanju problema pružatelja zdravstvene zaštite, u sustav koji je zapravo okrenut prema onima zbog kojih taj sustav i postoji, a to je prema korisnicima zdravstvene zaštite, prema potrebama u zajednici. Prema tome u većoj mjeri to je ono što se naziva community based oriented system, dakle sustav koji djeluje u zajednici, tamo gdje ljudi žive i borave i koji tamo prepoznaje zdravstvene potrebe i tamo ih koliko je god to moguće rješava. Danas i ovaj svjetski gerontološki kongres govori sljedeće. Mi ne možemo iste preventivne mjere primijeniti na djecu, jednako na odrasle osobe, jednako u odnosu kad je fokusirano, tu je profesor Bogdanović i profesor Petrović, kad imamo praktički fokusirano na mentalni poremećaj, na mentalno zdravlje, a opet zasebno, naravno, kad je vulnerabilna skupina starijih, a to je onih u dubokoj starosti. Te mjere se jako usmjeravaju, znači, na onu skupinu pučanstva primjerenu individualnim gerontološkim pristupom. Nešto što je izrazito važno, jer profesor Trošelj se ispričao u registru umirovljenih funkcionalno sposobnih zdravstvenih djelatnika u slijedu gdje praktički nama nedostaje određene specijalističke struke. Ona ranija starost od 65 do 74 godine, kada govorimo, tu je i naša stigla profesorica Radovanović iz Trsta, gdje praktički govorimo o pametnom okruženju. Nestaju države, ali ostaju pametni gradovi. Gradovi, dakle, nestaju granice. Čuli smo profesora Pavunu prvog dana izlaganja. Znači, moramo sve usmjeriti na što? Na trajnu edukaciju, na funkcionalnu sposobnost očuvanja upravo u ranijoj starosti. A zašto smo mi danas tu? Zašto je taj izrazito jedan od zaključaka i našeg kongresa? I upravo trajna izobrazba iz područja gerontologije, gerijatrije i naravno gerijatrijske zdravstvene njege. Čuli smo koji je to svjetski trend. A opet je vrlo jasan cilj. Unapređenje gerontološko javnozdravstvene skrbi, a to su sve one preventivne mjere. Ovaj preventivni broj koji su potpisali kardiolozi i gerontolozi, naravno 2012. godine, to je nešto što stalno i nužno je primjenjivati. Znači, ako krećemo od nula, moramo taj sedmeroznamenkasti broj jako upamtiti. To je ona komprehenzivna gerontološka javnozdravstvena skrb i nije nimalo slučajno da su tu deklaraciju i taj preventivni broj zajednički potpisali u Beču i kardiolozi i gerontolozi. Krećemo od nule. Ko zna što znači nula? Prva brojka. Znači, ne smije biti, slušali smo u današnjim izlaganjima,
Znači ne smije biti prisutna ni jedna ovisnost. A da li je to se kreće praktički u ranijoj starosti ili da li se s tom mjerom kreće tek u dubokoj starosti? Ne, nego već u mlađoj dobi, nego kada? Čuli smo profesoricu Štimac u vrtiću. Dakle, jedemo takvu hranu, zašto? Vrlo jasno, ne da budemo, što ja kažem i što se uči da budemo kao Popaj, nego jedemo zdravu hranu, jer tako, doktor Šostak, da bi doživjeli aktivno zdravo starenje 100-godišnjaka. Dakle, zato u vrtiću već jedemo takvu hranu. To je ona pravilna prehrana u odnosu na smjernice koje smo izradili. Jučer smo jako puno o tome slušali. Što znači 3? Tu nam je profesorica Mišigoj fantastično izlaganje imala u odnosu i danas će govoriti u odnosu na tjelesnu aktivnost za starije osobe. Dakle, stalna tjelesna aktivnost znači 3 km dnevno proći. Dakle, stalna prisutnost i zašto i na ovom kongresu profesor Turk, jel tako, stalno gerontokineziološke mjere. Što znači 5 u preventivnom broju? Ko zna? Vidim ruke, ali pomoći ću. Dakle, dnevno 5 obroka, odnosno nikako ne 5B u hrani. Jel tako, sestra Dalma, što to znači 5B? Ne u hrani za starije. Tako je, ništa bijelo. Ajmo, doktorice Tomasović, pomognite. Znači, bijelo brašno, ne smijemo jesti. Dobro, da li je? Da. Tako je, bijeli, to je ta prva. 0, ne smijemo imati ovisnost. Ništa bijelo, rekao je Šprajc u emisiji. Znači, šećer, sol, dalje. Griža, sve smo nabrojili, jel? Bijelo brašno, ne. Što znači 140? Zašto su kardiolozi itekako podržali gerontologe? Dakle, znanost ide stalno naprijed. Više ne govorimo, dakle, prije 20-30 godina na medicinskom fakultetu se učilo pojam starački tlak. Pa to ne postoji danas, ljudi. Dakle, stručnjaci moraju znati, nema više odgovora da liječnik kaže starijem bolesniku, to je starački tlak, to ne postoji. Dakle, ona trajna edukacija koliko je bitna, znači sistolički tlak ne smije biti viši od 140. To je bitno. Idemo dalje, ovaj 530 što znači? Dakle, da ukupni kolesterol ne smije biti viši od 5, da LDL ne smije viši biti od 3 i šta je 0? Praktički ne smijemo imati šećernu bolest. To se smatra kao imperativ. To je taj preventivni broj. Poštovane kolegice i kolege, uvaženi moderatori, predsjednice kongresa, želim vam dobar dan u ime našeg interdisciplinarnog tima i ja ću pokušati u ovom kratkom vremenu dati doslovce jedan fragmentić zdravstvene slike naše županije, kako primarius Roksandić, tako i profesorica Štimac su na neki način dali već lijepi uvod u temu. Za uvod dozvolite mi samo podsjećanje da je naša priča u smislu Primorsko-goranske zdrave županije započela evo 2004. godine. 2 godine kasnije donesen je prvi plan za zdravlje, a od 2007. kontinuirano se provode aktivnosti prevencije bolesti, promocije zdravlja i socijalnog blagostanja kroz definiranje i provedbu kako zdravstvenih, tako socijalnih prioriteta kroz mandatna razdoblja i upravo zdravstveni prioritet prevencije kardiovaskularnih bolesti je uz onaj unapređenja mentalnog zdravlja onaj prioritet koji se kontinuirano provodi od samog početka i nadamo se da će tako i biti u buduće. Docent Stevanović je već govorio o brojkama, ali dozvolite mi da malo
opet ponovimo kontekst. Primorsko-goranska županija definitivno možemo reći da je u vrhu starih županija i ukoliko pogledamo one naše drage dobne piramide vidimo da je već 2001. ta piramida uvelike prerasla u košnicu odnosno urnu, a 10 godina kasnije je upravo ovaj najširi pojas pomaknut za cijelu jednu dekadu. Kad govorimo o brojkama koje smo mi htjeli prikazati, mislim da je važno referirati se i na neke druge radove prikazane na ovom kongresu. Tako govoreći o bolničkom pobolu u našem Riječkom kliničkom bolničkom centru, mi doista lijepo, pod navodnicima lijepo, ilustriramo sliku u Hrvatskoj, a o tome su govorile i kolegice iz Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje koje su na svom prostoru prikazale svoje istraživanje, to su kolegica Vajagić i suradnici, gdje su istaknuli da je u 2015. godini najveći broj slučajeva bolničkog liječenja kao i najveći financijski iznos otpadao upravo na kardiovaskularne bolesti i novotvorine koje su predstavljale ujedno 40% ukupnog broja hospitalizacija bolesnika starijih od 65 godina. Drage kolegice, dobar dan. Poštovano predsjedništvo i organizatori kongresa, zahvaljujem što ste prepoznali važnost važnost zaraznih bolesti u populaciji starijih osoba kao i mogućnosti prevencije. Iz perspektive suočavanja sa epidemijom kroničnih nezaraznih bolesti i njezinih posljedica pomalo je pretenciozno dati odgovor na pitanje iz naslova, no zarazne bolesti važan su dio morbiditeta i mortaliteta u starijih osoba neovisno o životnom standardu. Kroz prezentaciju ću se osvrnuti na demografska kretanja u kontekstu zaraznih bolesti i mogućnosti djelovanja. Kao što smo već više puta čuli, očekivano trajanje života trenutno u Hrvatskoj za žene je 80 godina, nešto malo više, a za muškarce 74. Što je za oko 3 godine manje od prosjeka zemalja Europske unije, a prema podacima Državnog zavoda za statistiku očekivano trajanje života 2060. godine povećat će se za 5 godina kod žena i za nešto više kod muškaraca. Već danas je docent Stojanović spomenuo ovaj super-aged countries. Mi ćemo zajedno sa 12 zemalja svijeta 2020. biti jedna od tih super-age countries, dakle zemalja u kojima je 20% stanovništva starijih od 65 godina. Znači, etiološki uzročnici akutnih proljeva u starijih ljudi željeli smo prikazati na području grada Zagreba jer smo vidjeli da praktički infektološki dio je onaj koji nije bio toliko apostrofiran. Da li je to zbog toga što nismo gledali u tom smjeru ili možda metodologija i nove metode su nam omogućile da svoje što bolje možemo determinirati. Šta nam se dešava u ekosustavu, ako se sjećate od početka kolonizacije neonatusa, gdje dolazi do kolonizacije ekosustava, gram pozitivnim bakterijama, tijekom starenja, tijekom naših prehrambenih navika, dolazi do toga da se nama mikrobiom, odnosno crijevna flora mijenja. Manjkava enzimatska produkcija koja je prisutna u oslabljenog žvakanja, isto tako što dolazi od tud, dovodi do toga da se smanjuje otpornost na infektivne agense zbog toga jer kolonizacija crijevne površine dovodi da se ona reducira i samim time nestaje ona rezistencija, znači kompetitivnost na ovom području koji dolazi od tuda i zbog toga dovodi se da se reduciraju anaerobni rodovi i to bakteroidesa specijesa i prevotele. A oni su vidjeli u istraživanju sveukupne flore koja se dešava na gramu stolice kada je došlo do istraživanja. Znači sveukupna flora u gramu stolice jednog starijeg čovjeka i jednog mlađeg čovjeka je znatno reducirana od tud što se može vidjeti novim molekularnim tehnikama. Znamo da nam bakterije sve nisu kultivabilne, 60% kaže da je kultivabilno svih ovih bakterija koje idu, osobito što imaju značenje kliničko od tuda. Znači ova nova tehnika molekularna govori tome da dolazi do detekcije i redukcije. Poštovani predsjedatelji, poštovane kolegice i kolege, evo neću ponavljati naziv našega rada.
Ali ću reći da se najčešće u javnozdravstvenim mjerama, u medicinskoj istraživanjima i u pozornosti medija govori o suicidima adolescenata i mlađe populacije, a o starijima se govori relativno rijetko. Kako bismo stavili ovaj problem u kontekst i prikazali njegov razmjer, reći ćemo samo da je udio starih od 60 godina u ukupnoj populaciji u Primorsko-goranskoj županiji nešto više od četvrtine, ali pogledajmo da je udio samoubojstava u toj dobnoj skupini gotovo 50% u odnosu na sve suicide. Inače treba reći samo da je u 2015. u ukupnom pomoru u našoj županiji bilo 1,28% suicida. U promatranom razdoblju suicid su izvršile 1044 osobe. Starijih od 60 bilo je 475, odnosno rekli smo već 45,5%, muškaraca 322, žene 153, što predstavlja omjer 1:2, koji je veći od onoga u Americi ili u zapadnim zemljama gdje je muškaraca više i omjer je obično 1:3. Vodeći načini provođenja suicida bili su kod muškaraca i kod žena vješanje. Na drugom i trećem mjestu kod muškaraca je korištenje vatrenog oružja i skok s visine, a kod žena utapanje i skok s visine. Općenito, metode suicida variraju o vremenu, dobi, spolu i socijalnim faktorima. Muškarci češće od žena biraju nasilne metode. U zapadnim zemljama, u Engleskoj i Walesu, vješanje je najčešća metoda kao i kod nas, dakle kod muškaraca, ali kod žena je puno češće trovanje. U Americi se vatreno oružje koristi u više od 50% slučajeva samoubojstva kod starijih muškaraca prema podacima CDC-a. Reću nešto o jednom zapravo aspektu, zapravo o nadzoru nad nuspojavama lijekova. Ovaj sustav spontanog praćenja nuspojava lijekova u nadležnosti je naše agencije od 2005. godine i po uspješnosti se zapravo svrstavamo u 20 najboljih zemalja na svijetu, znači po broju prijava nuspojava lijekova. Od 2009. u tom sustavu spontanog praćenja sigurnosti primjene lijekova sudjeluju i pacijenti putem, evo, na primjer ovoga papirnatog obrasca. A zašto smo pokušali pacijente, pa tako i naše starije osobe uključiti u ovaj sustav kao jedan dodatni, znači, izvor podataka o sigurnosti primjene lijekova, kako bi smanjili zapravo ovaj inače poznat problem pod prijavljivanja, kako bi zapravo otkrili nove i nepoznate nuspojave i kako bi zapravo detektirali čim prije. Ovdje sam kratko navela otprilike vrste tih protokola i njihovo kronološko vrijeme pojavljivanja. 1991. godine je u Sjedinjenim Američkim Državama Mark Beers zajedno sa svojim suradnicima stvorio prvi takav popis koji je sadržavao 30 lijekova i oni su bili neprimjereni za osobe smještene u domovima za starije. Vidite da su Beersovi kriteriji koji su danas najpoznatiji i najkorišteniji doživjeli nekoliko revizija, zadnja evo napravljena 2015. godine od strane Američkog gerontološkog društva. Naravno da i ostale zemlje ne bi zaostajale u svemu tome, onda su skupine stručnjaka u pojedinim europskim zemljama, u Kanadi, također stvorile slične takve popise bazirane na nacionalnoj listi lijekova, a da i mi ne zaostajemo za svijetom, naše su kolegice Mimica Matanović i Vera Vlahović-Parčeski, obje klinički farmakolozi, stvorile sličan takav jedan protokol baziran temeljem ovih prethodnih, naravno kombinacija, sad bi puno vremena iziskivalo da vam objasnim što je sve to.
I taj protokol je prilagođen hrvatskom tržištu lijekova i on obuhvaća 4 dijela. Samo ukratko, znači to je popis pojedinačno lijekova koje treba izbjegavati osoba starih od 65 godina, primjerice indometacin koji se koristi za liječenje gihta. Potom lijekovi upitne učinkovitosti kod kojih nije dokazana, ne postoji klinički dokaz o njihovoj učinkovitosti, kao što je na primjer ginko. Zatim lijekove koje valja izbjegavati uz određenu dijagnozu, ja ću ovdje navesti primjer, dakle, 1/4 našeg stanovništva ima hipertenziju, uz lijekove koji se koriste za liječenje sniženje krvnog tlaka trebalo bi izbjeći analgetike iz skupine nesteroidnih antireumatika, a znamo da je kronična mišićno-koštana bol jedna od čestih bolesti od kojih naši stariji sugrađani pobolijevaju. Prema tome lijekovi tip primjerice ibuprofen, ketoprofen zapravo bi ih trebalo koristiti što manje. Uvod zapravo je doktorica dala vrlo dobar i nadopunjujemo se u tom dijelu. Ja ću vam sada umjesto ovog uvoda kojeg sam napisala, da se ne ponavljamo, zapravo ispričati zbog čega uopće ljekarnik u ovoj priči. Naime, radim već 18 godina u ljekarni i u zadnjih par godina sam u ljekarni koja opskrbljuje domove za starije i nemoćne. Pri opskrbi domova, znači pri izdavanju lijekova, utvrdili smo dosta nepravilnosti, odnosno dosta pogrešaka, dupliciranje terapije i sličnoga. Nadalje, po lijekove u ljekarne ne dolaze uvijek medicinsko osoblje, već se šalju i vozači i drugi radnici doma, pa se postavlja pitanje i samog transporta, znači lijekova od ljekarne do domova. Tada sam ja zapravo počela volontirati u jednom domu u Bjelovaru gdje smo pokušali zajedno sa osobljem doma potaknuti razgovor o lijekovima i pravilnoj primjeni lijekova, zajedno naravno u suradnji sa liječnicima i medicinskim sestrama. Tako je zapravo počela cijela priča moja u domu, a ovaj rad je rađen zapravo u sklopu moje doktorske dizertacije gdje smo za cilj postavili da utvrdimo neprikladne lijekove bolesnika starije životne dobi. Ovdje smo koristili implicitni kriterij, ovo je samo za screening, nakon toga ćemo kombinaciju napraviti sa eksplicitnim, što je doktorica rekla u prethodnom predavanju. Poštovane kolegice i kolege, poštovano predsjedništvo, sve vas lijepo pozdravljam i zapravo ova tema je nekako i nastavak na protekle dvije prezentacije. Dakle, radi se o interakcijama hrane i lijekova kod starijih osoba. Općenito ovaj problem je puno manje zastupljen od same interakcije lijekova, dakle puno mu se manje pažnje posvećuje. Sam mehanizam nastanka interakcija hrane i lijekova je jednak kao i mehanizam nastanka međusobnih interakcija, dakle interakcija između lijekova međusobno. One znači mogu nastati za vrijeme farmakokinetike i to najčešće za vrijeme apsorpcije i metabolizma ili mogu biti farmakodinamičke reakcije. Sam ishod, dakle klinički ishod takvih interakcija može biti i pozitivan, na primjer kod lijekova koji se recimo su topivi u mastima pa se slabije apsorbiraju iz probavnog sustava, hrana bogata mastima će potaknuti izlučivanje žuči čime će se i apsorpcija takvih lijekova poboljšati. Ali svakako može biti i klinički ishod ovakvih interakcija negativan u smislu ili izostanka kliničkog učinka ili da može nastati toksični učinak samog lijeka. Dakle, koji su to rizici za nastanak ovakvih interakcija? To je svakako polifarmacija, čuli smo i prije, dakle kod starijih bolesnika svakako prisutna, zatim samo liječenje, dakle uzimanje preparata bez konzultacije sa liječnikom ili ljekarnikom, te percepcija dodataka prehrani. Napominjem, dodaci prehrani spadaju pod hranu jer su regulirani Zakonom o hrani, dakle korisnici njih percepiraju kao prirodne proizvode što ih po njima čini sigurnima i djelotvornima. Evo, nakon godina i godina suradnja ja se pojavljujem na gerontološkom, odnosno gerijatrijskom kongresu
i mogu reći da zajedno sa profesoricom promoviram gerontobalneologiju. Ja barem nisam pronašao da se iko sjetio to spomenuti. Naime, nakon što smo čuli lijepa izlaganja o lijekovima i drugim proizvodima koje uzimaju starije osobe, sad bi se malo vratili na prirodu. Znači, u prirodi isto tako postoje različiti dijelovi koji povoljno djeluju i mi ih rabimo kako za očuvanje i poboljšanje zdravlja i kakvoće života, tako i za sprječavanje, liječenje, produženo liječenje i ovo ostalo što se ovdje spominje i dijelimo ih u ove 3 skupine. Na prvom su mjestu klimatski činitelji koji sama promjena podneblja, odnosno klime i sve ovo ostalo što se ovdje spominje može biti korisno za ljudsko zdravlje i kod različitih bolesti. Evo, mi se nalazimo u Opatiji, pa ima mnoštvo tih morskih činitelja od klime, pa naravno i morske vode, čistoće zraka, biljnog pokrova i svega ostalog ovdje navedeno. Ono što je najpopularnije to su balneočinitelji ili toplični, to su te termomineralne vode, peloidi, naftalan koji ima Hrvatska, ali isto i klima i čistoća zraka i biljni pokrov i šetnice i staze isto tako koristi. Ono što treba reći, a to je da se javlja balneoreakcija koju se treba poznavati. To je zbog toga važno što su danas boravci u takvim mjestima jako kratki, pa sa tom reakcijom se može na neki način narušiti čovjekovo stanje, tako da bi trebao taj boravak biti sigurno duži, najmanje 3 do 4 tjedna. Zatim su različiti lječilišni uvjeti u kojima se još od 19. stoljeća vodila briga i o rasporedu i o prehrani i o isključenju različitih loših navika i potrebi jutarnje tjelovježbe i ovog ostalog što se ovdje spominje. Evo, mi smo zemlja koja ima dosta aktivnih lječilišnih mjesta sa specijalnim bolnicama, odnosno lječilištima, i sad dolazimo u Opatiji se nalazi referentni centar za zdravstveni turizam, pa evo vidite što je u stvari zdravstveni turizam. Znači, on promovira zdrave životne navike, koristi činitelje prirodne i postupke fizikalne i druge metode. Htio sam s vama podijeliti nešto u što nemaju nikakve sumnje najveći eksperti ljudskoga duha, da je empatija nešto bez čega nismo ljudi. Ali da li je imamo, to je veliko ljudsko pitanje. Mnogi autori trude se da definiraju šta je to empatija. Ja imam svojih nekoliko definicija, ali neću vas maltretirati sa svojim, već ću se osloniti na Romana Krznarica, engleskog filozofa, tako ga zovu, koji je nedavno napisao knjigu Empatija. On kaže ovako, da je to ulaženje u kožu druge osobe kako bi osjetili sve ono što u njoj vibrira u tom trenutku. Ja malo na svoj način to, ali suštinu neću mijenjati. Kako bi razumjeli njezine osjećaje i traženje njezine duše, kako ne bi donijeli pogrešnu dijagnozu, da se stopimo s njom i bez patetike, laži, glumatanja, a sve to dominira ovim svijetom, sa nalogom srca priđemo toj osobi i podijelimo s njom ono što će biti dobro i nama i njoj. Pjesma se zove Mačak. Pod orahom starim leži jedan mačak, pod orahom starim u slavonskom selu, zabrinut u hladu, gleda u maslačak, ne razmišlja o svom omiljenom jelu. Mjauk pušta, nesretan i jadan, ali ne zbog toga što će sutra jesti, jer bi bio sretan, pa makar i gladan, kad bi mogao svoju gazdaricu sresti. Gazdarica isto u velikoj boli, već odavno u posjet se sprema, jer joj srce račinovce voli i macana dragog kojeg više nema.
budi miran, uživaj na zraku, predi samo ljepotane sela, oj macane, čekaj svoju baku, što će doći iz Zagreba bijela. Čekaj, čekaj, jako joj je stalo, čekaj svoju gazaricu milu, što će doći da te drži malo, zagrljena ko dijete u krilu. Hvala. Poštovane kolegice i kolege, dame i gospodo, dozvolite mi da se zahvalim na pozivu i čestitam na intrigantnom kongresu, sveobuhvatnom pristupu gerontologiji i gerijatriji. Tema je, kao što vidite, posvećena tjelesnoj aktivnosti. Mi znamo danas vrlo dobro, iako smo mnogi od nas zapravo sudionici nedovoljne tjelesne aktivnosti, znamo i što je definira, dakle ne smatramo doslovce potpunu neaktivnost, nego nedovoljnu za optimum zdravlja i sprječavanje prerane smrtnosti. Pripada skupini globalnih rizika globalne smrtnosti i jedan je istovremeno od najznačajnijih čimbenika koje možemo prevenirati i na taj način činiti neku prednost u prevenciji kroničnih bolesti. Znamo da je značajan faktor čitavog niza metaboličkih, srčano-žilnih, malignih bolesti i neurodegenerativnih bolesti. Taj broj bolesti penje se na nekih 35 do 40. Tjelesnu spremnost, koja je posljedica primjerene razine tjelesne aktivnosti, vidimo kao multikomponentnu, jedna od najznačajnijih karika tjelesne spremnosti, ono što nazivaju Englezi physical fitness, i u našem je govoru vrlo često ta riječ fitness. Dakle, sastoji se od mnogih karika, a jedna od najznačajnijih povezanih sa zdravljem je kardiorespiratorna sposobnost. Ona je u starijoj dobi i u odrasloj dobi povezana sa manjim rizikom kroničnih bolesti puno bolje nego niska razina tjelesne aktivnosti koju također sa time povezujemo. Značajno je povezana sa kvalitetom života koja je povezana sa zdravljem i silno je važna u osiguranju samostalnosti i neovisnosti starije osobe o pomoći druge osobe. Gerontologija je znanost koja pokriva probleme ljudskog života, ljudskog življenja, i to posebno u području procesa starenja koje je neminovno za svih nas. Kao takva, ona ljudsko biće mora sagledavati na jedan holistički i cjeloviti način, uvažavajući i biološke i socijalne i psihološke karakteristike pojedinca. Takav holistički pristup daje upliv svima nama ili mnogim profesijama koje mogu naći svoje mjesto u radu i kreiranju programa za ljude starije dobi. Fizioterapija je po svojoj definiciji bavi se problemima držanja i pokretanja, odnosno problemima motoričkog funkcioniranja dominantno. Prema preporukama i definiciji naše krovne organizacije, fizioterapija i fizioterapeuti nastupaju onda kada su ugrožena motorička funkcioniranja, i to procesom starenja, ozljedom ili bolešću. U ovom području fizioterapije kod ozljeda ili bolesti, što najčešće nazivamo i rehabilitacijom, mislim da su znanja i edukacija fizioterapeuta prilično dobro zastupljena i vrlo standardno usporediva sa znanjima koja inače vrijede u svijetu i Europi. Ja moram prije svega zahvaliti predsjednici našeg, mogu reći, kongresa,
što mi je zapravo omogućila to zadovoljstvo da danas nešto ovdje kažem o gerontorehabilitaciji, o jednoj temi koja, iako dolazi ovako negdje pri kraju ovog našeg kongresa, zapravo je izuzetno važna, ja bih rekao čak i prevažna zbog svega onoga što smo slušali ove dane, a i zbog toga što su se zapravo paradigme rehabilitacijskog pristupa za osobe starije životne dobi bitno promijenile. Naš zajednički cilj svih nas koji smo ovdje okupljeni sa svih strana i sa različitih pozicija i struka je poboljšanje kvalitete života i brži oporavak, a to je ono što mi u rehabilitacijskoj medicini sve češće i sve više koristimo kroz nekakvo nefarmakološko liječenje, o čemu će biti kasnije nešto više riječi. Šta je uopće rehabilitacija? Misija naše struke i ono čime se mi bavimo je zapravo sadržano u toj jednoj riječi. Znači ponovno osposobljavanje osoba, u ovom slučaju osoba starije životne dobi, da mogu postići i da mogu sebi omogućiti što bolju kvalitetu života. Pri tome smo usmjereni na brojne postupke nefarmakološkog liječenja, a ciljevi mislim da ih prepoznajemo svi zajedno, jer ste i svi vi drugi koji ste drugih struka i specijalnosti o njima govorili. Dakle, pridonijeti većoj samostalnosti u obavljanju svakodnevnih aktivnosti, boljoj kvaliteti života, pridonijeti manjoj ovisnosti o pomoći drugih osoba, pridonijeti smanjivanju negativnog utjecaja prije svega brojnih komorbiditeta kod starijih osoba koje znamo kakvi su i slušali smo danas kad se govorilo bilo i o farmakološkom liječenju. Značaj gerontorehabilitacije je puno veći nego što se u društvu danas možda prepoznaje. Postoje europski kongresi gerontorehabilitacije, tako da je meni izuzetno teško sad u 7 minuta reći sve ono što negdje se govori danima. Međutim, važno je da se senzibiliziramo i da prihvatimo to kao nešto što je izuzetno danas bitno, što je važno i što nam daje mogućnost da našim pacijentima, našim bolesnicima, našim dragim roditeljima, rodbini, osobama starije životne dobi poboljšamo kvalitetu života upravo koristeći različite metode i različite rehabilitacijske modele koje nudi rehabilitacijska medicina. Stoga će udio specijalista koji se bave rehabilitacijskom medicinom biti sve to veći u gerijatrijskim timovima, a brojni komorbiditeti kao i poznavanje socijalnih prilika upravo tim specijalistima koji su educirani, koji su naučeni da zajedno sa svima vama omoguće bolju kvalitetu života, nalaže ono što mi inače u rehabilitacijskoj medicini podcrtavamo, znači individualni pristup, biopsihosocijalni pristup, to je ono što je izuzetno važno prije svega za osobe starije životne dobi, o čemu smo slušali ovih dana. Dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam. Zahvaljujem se u svoje ime organizatorima na ovako lijepom multidisciplinarnom kongresu i zadovoljna da mogu prisustvovati ovdje. Ja ću prikazati istraživački rad koji smo moji kolege i ja napravili sa ciljem da utvrdimo razliku u doživljaju kvalitete života starijih osoba obzirom na oblik fizioterapijske skrbi. U našem istraživanju je sudjelovalo 60 ispitanika, 29 muškaraca i 31 žena, prosječne starosti 76 godina. Podijelili smo ih u 3 skupine, po 20 u svakoj skupini, s time da u prvoj skupini ispitanici su bili smješteni u domu za starije i nemoćne i bili su korisnici fizikalne terapije. Druga skupina ispitanika sačinjavala ispitanike koji su bili u vlastitom domu živjeli i isto su bili korisnici fizikalne terapije i u trećoj skupini ispitanika imali smo ispitanike koji su živjeli u svom domu i u momentu provedbe istraživanja nisu bili korisnici fizikalne terapije. Jedan lijep dobar dan uvaženom predsjedništvu i vama što ste u publici. Ja ću se truditi da nekako me razumijete, da govorim tečno vaš jezik, koliko mi uspije, a inače se izvinjavam za bilo kakav lapsus lingue. Zajedno sa profesorom Turkom i kolegicama na fakultetu smo napravili jedan uvid u to kako je izuzetno važno pristupiti sa ergonomskog aspekta i u gerontologiji, dakle starosniku. Ako pogledamo statistiku pada, onda možemo po međunarodnim statistikama
vidjeti da hospitalizirani bolesnici vrlo često, dakle 3 do 13 puta moguće da padnu na 1000 dana hospitalizacije. U Americi u staračkim domovima se bilježi i do 200 pada, iako mnogi ostaju i neprijavljeni. Dakle, šta dolazi do toga da je nestabilan hod radi oštećenja mišićno-skeletnog sistema? Sa starošću se skelet mijenja i kao što znamo mogu se kosti potrošiti, ukriviti, pogotovo zglobovi i više čovjek nema onaj uspravan vodoravan stav i radi bolesti može doći do deformacije gornjeg dijela tijela, tako da i samo kretanje postaje nestabilno. Rizik su svakako godine, dijabetes, delirij, slaba ravnoteža, poliformacija, ako se više lijekova uzima na jedanput, ali sada sa ergonomskog aspekta možemo vidjeti da je rizik i za djelatnike, pogotovo ako ne upotrebljavaju ergonomsko tehnička pomagala, dakle imaju stalno iste pokrete, prisilne položaje i ako postoji takozvana prostorska barijera. S obzirom da sam ograničena na vrijeme, da sam to brzo prošla, ali ja imam jednu veliku želju da vam ipak izrecitiram jednu pjesmu koju sam sama prevela sa slovenskog na hrvatski, pa ja sami presudite. Nekoga moraš voljeti. Nekoga moraš voljeti, pa makar to bilo drvo, kamen, trava ili rijeka. Nekomu moraš staviti ruku na rame da se gladna zasjeti tvoje blizine. Nekomu moraš, to je kao kruh, kao gutljaj vode, moraš dati svoje drske ptice snova, svoje plašne ptice nemoći. Negdje ipak mora postojati gnijezdo mira i nježnosti čak i za njih. Nekoga moraš voljeti pa makar travu, rijeku, kamen ili stablo. Jer trave i stablo znadu za samoću. Koliko njih prošlo je pored, iako je neko i zastao. Jer rijeka znade za tugu ako se nagne nad svoju dubinu. Kamen znade za bol, koliko teških nogu prešlo je preko njegovog kamenog srca. Nekoga moraš voljeti pa makar travu, rijeku, stablo ili kamen. S nekim moraš u isti pravac, u isti trag. Rijeke, kamen, stablo i trave. Ta velika moguća bića, ti prativci čudaka i zasanjenika, ta velika bića koja progovore tek tada kada zašute ljudi. Hvala lijepo. Profesor Bogdanović dolazi iz Sveučilišne bolnice Oslo i bio je uključen i dao je potporu razvoju specijalizacije iz područja gerijatrije u nas. Izvolite. Zahvaljujem još jedan put spomenke prvo i čitam organizacijskom odboru, same bole leđa malo, ali dobro. Pokušat ću da u 15 minuta da vam kažem o principima gerijatrije, možda sa svoje osobne perspektive ili perspektive Skandinavije i Europe, edukaciji i kako pristupamo multimorbidnom pacijentu. Znači, šta je uopće gerijatrija i gerijatrijska medicina? Postoji jedna definicija iz Malte 2008. godine koja kaže da se gerijatrijska medicina bavi, da je specijalnost medicine koja se bavi fizički, mentalni, funkcionalni i napose društvenim uvjetima koji se javljaju kod skrbi kroničnih pacijenata, rehabilitaciji, socijalnim situacijama i jasno u terminalnoj fazi života. Vrlo holistički pristup i to je nešto što mislim da je jako važno reći. Znači, gerijatrija kao medicinska struka ima svoju znanost u gerijatriji, ima svoju znanstveno organizacijsku formu koju ću pokušati objasniti malo kasnije i samu specijalizaciju. Znači, specijalizacija za sebe ne može pokriti gerijatriju i gerijatrijsku medicinu. Gerijatrijska medicina prelazi
ono što je najvažnije, organ orijentiranu medicinu koju ćemo naći u drugim strukama kao što su kardiologija ili hepatologija. Znači to je iznad organ orijentirano, to je multidisciplinarni pristup, to je timski rad. Ona pokušava da optimalizira funkcionalni status pacijenta i da poboljšava kvalitetu i autonomiju samog pacijenta. Isto je važno reći da gerijatska medicina nije specifično definirana starošću pacijenta, ali se bavi tipičnim bolestima starije dobi. Većina pacijenta je starija od 65 godina, ali valjda najveći izazov populacije 80+. Još nešto što je važno reći ovdje je da gerijatrija ne liječi funkcionalno nezavisne pacijente. Znači ako imate jednog stariju osobu potpuno zdravu sa jednim problemom, ne kažem da ona mora sresti gerijatra, jasno da postoji i internističke struke koje će sresti. Jel? Znači to je važno reći da gerijatrija kao takva ima pristup multimorbidnom pacijentu. Iznimno mi je drago biti danas s vama i pokazati neke podatke o učestalosti malignih bolesti s naglaskom na stariju dob u Hrvatskoj i svijetu. Kao što je profesor Bogdanović lijepo rekao, dakle imamo gerijatrijsku oluju. Procjene Međunarodne agencije za istraživanje raka kažu da će broj novo oboljelih od raka godišnje u svijetu narasti sa 14 na gotovo 20 milijuna u samo 13 godina i to pripisuju u najvećem dijelu jednostavno starenjem stanovništva i povećanom očekivanom trajanju života. Ako promotrimo zemlje na svijetu u kojima imamo najvišu incidenciju i mortalitet od malignih bolesti, možemo jasno vidjeti da su zemlje u kojima je rak najučestaliji one najrazvijenije zemlje u kojima ljudi jednostavno najdulje žive i time dolaze u priliku oboljeti od malignih bolesti. Ako promotrimo učestalost u Europi, vidimo da recimo kod muškaraca Hrvatska je na 15. mjestu po učestalosti ukupnog raka, nažalost po ovim malo starijim podacima na 3. mjestu po ukupnom mortalitetu od raka. Opet vidimo da su pri vrhu zemlje koje u osnovi imaju najdulje očekivano trajanje života. Kod žena je Hrvatska po ukupnom raku na 20. mjestu po incidenciji 10. po mortalitetu. Ono što također zabrinjava su recentni prije mjesec dana objavljeni podaci Svjetske zdravstvene organizacije po kojima je po ukupnom mortalitetu od raka za oba spola zajedno Hrvatska na neslavnom drugom mjestu. To je ogromni problem s kojim se moramo suočiti kao država. Što se tiče dakle samog registra za rak Republike Hrvatske, on je osnovan prije gotovo 60 godina. Jedan je od najstarijih registara u Europi, od 1994. je član relevantnih međunarodnih udruga i podaci registra za rak se objavljuju u svim relevantnim međunarodnim publikacijama od nedavno i u studijama o preživljenju od raka, dakle konačno imamo usporedive podatke za nekoliko sijela karcinoma sa svim europskim državama. Što se tiče samog problema malignih bolesti u Hrvatskoj, od preko 21.000 novooboljelih koje imamo godišnje, oko 12.000 je u dobi od 65 i više godina. Godišnje u Hrvatskoj umre oko 14.000 osoba od malignih bolesti, od toga je skoro točno 10.000 starijih od 65. Malo je vremena, ja ću odmah u srž prezentacije. Kao što vidite iz naslova, moja prezentacija ide malo dalje od konteksta prezentacije koje su se jutros odvijale. Dakle, više govori o gospodarskim implikacijama demografskog trenda starenja. Dakle, demografski trend starenja naravno sa sobom donosi velike određene poteškoće, problematike, ali isto tako nudi ogromne mogućnosti upravo sa gospodarske strane. Iz problematika naravno proizlaze potrebe, a kad god imamo potrebe s jedne strane, a velike mogućnosti s druge strane za zadovoljavanje tih potreba, govorimo o nastajanju novog tržišta, zapravo konkretno o segmentu novog tržišta o kojem ste imali prilike čuti prvog dana, takozvani silver market ili srebrno tržište. Dakle, srebrno tržište u najkraćem je segment tržišta koji čine ljudi stariji od 65 godina. Dakle, to je segment tržišta koji neprestano se povećava i brojčano i proporcionalno u odnosu na ukupnu populaciju. A ono što je posebno važno da osim povećavanja numeričkog, to je dio populacije koji su još uvijek u dobroj formi, dakle i sposobni i aktivni i fizički i mentalno i radno i društveno i kako god. Dakle,
Potrebe su zaista velike i rastuće, a samim time otvaraju se nove mogućnosti za tržište, za oblikovanje proizvoda i usluga upravo prema tim potrebama. Pa evo od svih problematika, ja ću vrlo kratko se fokusirati u mojoj prezentaciji na problematiku stanovanja. Dakle, znamo da svi stariji ljudi i mlađi naravno, ali ovdje govorimo o starijima, dok god su sposobni živjeti sami i samostalno se brinuti o sebi, naravno najradije žive u vlastitom domu, kod kuće. Međutim, česti problem što ti vlastiti domovi su često neadekvatni upravo prema potrebama starijih ljudi. Dakle, počevši od jednostavno prevelikih površina, dakle kuće ili stanovi u kojima žive su postali preveliki ako žive sami u odnosu na recimo cijelu obitelj, samim time rastu i troškovi, režije povećavaju se, postaje nefunkcionalno, nalaže se problem održavanja, a da ne govorimo naročito o rizicima kojima se izlažu ako ti domovi vlastiti, naravno govorimo o vlastitim domovima, vlastitim stanovima i kućama, ako nisu adekvatno opremljeni upravo prema ograničenjima koje starije osobe više ili manje prezentiraju. Dakle, rizici padova, rizici posklizanja i različitih kućnih incidenata. Vama je već i prethodnih dana sigurno poznato o ovim pojmovima palijativne medicine, hospicija i tako dalje, jer to je jedna od najvažnijih gerontoloških i geropsihijatrijskih tema. Šta je zapravo palijativa? Dolazi od latinske riječi palium, što znači pokrov, ima jedan dio mozga, kora koja se zove palium. Nije pokrov u onom smislu u mrtvačnici, nego koja pokriva sve ove pacijente, ne bih rekao, bolje bi reći bolesnike, komorbitetne bolesnike, multibolesnike kao što je rekao profesor Bogdanović. To je briga o finalnim, terminalnim, premorbiditetnim bolesnicima. Odavno je razvijena palijativna medicina, ona se brine preko hospicija. To je dio bolnice, ne bolnica, to je ustanova u kojoj se smještavaju radi terminalne skrbi oni bolesnici koji su zapravo predsmrtni. I tu nema nekakvog liječenja, tu ima skrbi protiv bola i protiv svake patnje i muke koje predsmrtni bolesnici doživljavaju. Palijativna medicina se dijeli na preventivnu. Tu se puno ne može više učiniti, ali ipak se trudimo da nekako pomognemo i tim finalnim bolesnicima. Kurativa također nije neko veliko područje u palijativi, jer to su bolesnici kod kojih je zapravo uzaludno liječenje. Uzaludno liječenje bolesnika na aparatima više ne dolazi u obzir, pa se mora dogovoriti sa rodbinom, ako je svjestan, rijetko kad je svjestan pacijent, da se isključe aparati. Oni su u komi, bez svijesti, tako da uvijek rodbina, rođaci odlučuju da li se nekog skine sa aparata, prekine dovod kisika i sve što je potrebno jednom takvom morbiditetnom bolesniku. Evo, ja bih zahvalila na pozivu i na stvarno trudu uloženom u ovaj kongres. Kad samo vidimo listu ljudi koji su djelovali, samo to je trebalo super organizirati i posložiti, pa hvala vam na tome. Ja sam Renata Merđetko, medicinska sestra sam po struci i specijalizirala sam palijativnu skrb. Radila neko vrijeme u Engleskoj i evo u Hrvatskoj trenutno radim kao koordinator palijativne skrbi u gradu Zagrebu. Ovo izlaganje bit će malo više organizacijski, ali evo zaista ovaj pristup koji vidim je sličan gerontologiji, gerijatriji i drago mi je zato jer zastupamo te neke zajedničke važne stvari. Naravno razlikuju se u puno stvari, postoje te podgrupacije u palijativnoj skrbi koje se uvijek vrednuju i uvažavaju, ali evo nekoliko slajdova u tom centru za koordinaciju u gradu Zagrebu i naš projekt je financiran i osnovan od strane Ureda za zdravstvo i zaista dr. Šostar nam je bio podrška, profesorica Šitu nam je sada podrška. Naš projekt je i financiran
financirati od Ureda za zdravstvo i mislim da je to jako važno zato jer lokalna samouprava kad daje podršku razvoju nečega toliko novog i važnog je zaista nama vjetar u leđa. Ovaj sličica prikazuje razvoj tog našeg projekta i ja bi u kut dolje sam stavila ovaj logo zdravih gradova jer svi oni koji znate na koji način funkcioniraju zdravi gradovi. Meni je zaista drago što sam sudjelovala u tome jer mislim da je to dobar pristup. Zašto svi oni vrijedni ljudi 20 godina koji su radili na palijativi, možda je sad došlo vrijeme da se sustavno pristupi, da se sustavno pokrenu neke stvari koje onda imaju i veći uspjeh. I ovdje vidite da ideja zdravih gradova je da građani prepoznaju problem u nekoj zajednici, da ga oni počinju gurati, pritiskati, naglašavati i rješavaju problem. Ali zapravo ako se taj projekt završi nakon 4 godine, prekine financiranje, njegovo provođenje zapravo ima nekog smisla. Ali naš centar za koordinaciju, ideja se razvila od građana, ona je prodiskutirana na radionicama gdje su bili uključeni različiti dionici iz grada Zagreba i stvorio se centar za koordinaciju unutar ustanove za zdravstvenu njegu. Mi smo svojim radom i aktivnostima zapravo bili jedna test verzija jednog centra koji povezuje sve dionike kako bi se razvio jedan sustav, a to je u ovom slučaju palijativne skrbi. I moje najveće zadovoljstvo, ali evo i ljudi koji su radili na zdravim gradovima je to što je centar za koordinaciju nakon nekoliko godina postao dio nacionalnog plana za palijativnu skrb. Evo, ja vas lijepo pozdravljam ispred Centra za gerontologiju Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije i mojih dragih i uvaženih kolega koje sa mnom surađuju i surađivali su na izradi ovog rada, profesor Mladen i doktorica Ankica Smoljanović i kolegica Ivana Marasović-Šušnjara. Starenje populacije je trijumf civilizacije, ali i izazov za društvo. Naime, porast udjela starog stanovništva jedno je od glavnih obilježja suvremenog demografskog kretanja u razvijenim zemljama. Usporedba s europskim zemljama pokazuje da Hrvatska spada među zemlje s najstarijim stanovništvom. Nalazi se u skupini od 10 europskih zemalja s najvećim udjelom osoba u dobi od 65 i više godina. Očekivano trajanje života pri rođenju u RH tijekom proteklih pola stoljeća povećalo se za oko 15 godina, a projekcije ukazuju i na daljnji porast. Uz demografske promjene sve starijeg stanovništva, napredak u medicini promijenio je naše društvo. Danas ljudi puno manje umiru od zaraznih bolesti, a više ljudi živi dulje. No osim toga, sve više ljudi žive duže s ozbiljnim i kroničnim bolestima. Mnogi od tih bolesnika žive s fizičkim, funkcionalnim, mentalnim i emocionalnim poteškoćama koje utječu na njihovo zdravstveno stanje. Kako bi se poboljšala skrb za takve nove potrebe, nastalo je novo polje medicine koje se zove palijativna skrb. Poster prezentacija. Naime, nama je bilo jako teško izabrati 5 postera kako je najavljeno, pa smo na sreću, morali izabrati 6 postera. Ja ću se unaprijed ispričati autorici Ninić Zdenki koja je dobila 6. nagradu, što neće joj biti danas uručena diploma, jer kao što sam rekla bilo je predviđeno 5 nagrada, ali eto, ona će dobiti svoju diplomu naknadno na kućnu adresu. Evo, već je. Pa ju lijepo molim Ninić Zdenka ako nam se može pridružiti. Dobro, možete ići gore, možete doći da nam ukratko isprezentirate svoj poster na temu kampanja Stop nasilju nad starijima. Vjerujte, nije bilo lako stručnom žiriju u užem sastavu od 87 postera. Dakle, nagrada je bilo diktirano najprije 3, pa je 5 i 6 nagrada. Evo. Zahvaljujem stručnom žiriju. Hvala najljepša u ime Kluba umirovljenika i u ime Gradskog ureda za socijalnu zaštitu i osobe s invaliditetom Grada Zagreba. Zahvaljujem predsjednici kongresa uopće na ovoj mogućnosti koja nam je dana
Zašto smo krenuli sa ovim posterom i ovom kampanjom? Vi ste prvog dana slušali predavanje doktorice Rusac i iz kojeg ste mogli saznati da se nasilje događa, da njega nalazimo i u obitelji i u javnim ustanovama. Doktorica Rusac vam je prezentirala i oblike nasilja. Dakle, velike čestitke, zašto? Jer ste vrlo jaki sa tim pozitivnim primjerom, a najvažnije da je uključena ta djelatnost i objavljena. Svi smo dobili na DVD-u snimljeno, međutim, njihova aktivnost da moraju svaki podatak vidjeti što dalje činiti i tako dalje, pa ste imali čast dobiti u ovom tiskanom obliku. Hvala još jedanput. Čestitke velike. Hvala najljepše gospođi Linić, koji ću se ujedno obratiti kao i svima ostalim autorima postera. Molit ću vas da na mail pošaljete kongresnom servisu vašu adresu, bilo kućnu, bilo radnu, tako da možete preuzeti svoju nagradu koja je Alzheimerova bolest i druge demencije. Rano otkrivanje i zaštita zdravlja knjiga. Možemo nastaviti sa 5. nagradom. 5. nagrada je dobio autorica pod imenom Kovačić Adrijana, preuzima Ćorić Mira, Dom zdravlja Zagreb, centar i Udruga za zaštitu i promicanje prava ljudi 3. životne dobi. Gerontostomatologija, primjer dobre prakse. Stvarno nisam očekivala i kad smo vidjeli nas, pa to je prekrasno. Ovo je jedan primjer dobre prakse. Naime, Udruga za zaštitu prava starijih ljudi i Dom zdravlja Zagreb Zapad su pokrenuli jedan projekt nabavka jednog stroja, kao što vidite gore, to je mala pokretna stomatološka jedinica i sa njom smo obilazili domove za starije osobe na području koje pokriva Dom zdravlja Zagreb Zapad. Ne mogu opisati koliko su korisnici domova bili sretni. Prvo smo održavali edukativna predavanja kako i šta. Svi mi mislimo da mi znamo kako treba održavati higijenu, usne šupljine, ali uvijek se čuje nešto novo. I specijalno za ljude koji su slabo pokretni ili čak i nepokretni, znate, njima otići u stomatološku ordinaciju, to je prilično komplicirano. Auto, prevoz, tko ide, tko ne ide, tko vozi, tko čeka i tako. Ovako smo mi njemu došli u sobu praktički, u sobu gdje oni borave, jel? Neki od njih teško mogu i sami otići, ne znam, do toaleta i tako bez tuđe pomoći. Ali im je pukla protezica, pa je onda doktorica stomatologije zalijepila tu protezu. Neko imao neku krljicu, znate, ono stalno ga žuljalo za jezik, pa je to popravljeno. I tako je naoko mali zahvati su tim ljudima uljepšali dan. Znate, i to je toliko jedan lijepi projekt i uvijek pitaju, a koliko trebamo platiti, a koliko ne treba, jel to je bilo u par stvari, moram reći, sufinancirano od Ministarstva zdravstva i naravno i Doma zdravlja. Evo, hvala još jednom na izboru, stvarno ste me tako obradovali, bit će drago i ostalim učesnicima i akterima u ovom projektu. Hvala još jednom. I ja samo podsjećam. 4. nagradu je dobila magistra Dleck Božić Jasenka, Dom za starije i nemoćne osobe Maksimir, gerontotehnologija. Molimo magistru Dleck. Zahvaljujemo na ovoj nagradi. Dirnuti smo, ovom prilikom bi htjeli zahvaliti se i našem gradskom uredu za socijalnu zaštitu i osobe sa invaliditetom koji uvijek stoji uz nas na svakom programu. Tako vjerujemo da ćemo i nešto na programu gerontotehnologije zajedno s našim uredom učiniti za ne samo dom Maksimir, nego sve domove u gradu Zagrebu. Suautor, kolegica Dajak, će vam reći nekoliko riječi o našem posteru. Evo, lijep pozdrav svima ispred Doma za starije osobe Maksimir.
Zašto gerontotehnologija? Iz jednostavnog razloga što je gerontotehnologija danas socijalna potreba, ali i ekonomska prilika. Gerontotehnologiju je potrebno uključiti u rješavanje izazova demografskog starenja na inovativan i ekonomski profitabilan način koji će starijim osobama osigurati samostalno i nezavisno starenje, a nama potreban razvoj sve u redu, javno-privatnog partnerstva u rješavanju socijalnih izazova. Svrha ovog postera nije isključivo edukativni pogled u budućnost. On je poziv svima da se aktivno uključe u kreiranje inovativnih i ekonomski održivih socijalnih usluga kojima ćemo osigurati samostalno starenje, ali i učinkovitiju i kvalitetniju socijalnu skrb. Hvala. Bravo. Treću nagradu je dobio poster pod autorstvom doktora Lazić Vanje iz Doma zdravlja Zagreb Centar pod nazivom Europsko partnerstvo za inovacije u području aktivnog i zdravog starenja EPIAHA, referentno mjesto Grad Zagreb. Evo, veliko mi je zadovoljstvo zahvaliti se svim stručnom odboru ovog kongresa i svim učesnicima što su nam ukazali veliku čast i prepoznali naš poster. Zahvaljujem se u ime našeg EIPAHA tima, u ime Doma zdravlja Zagreb Centar i svih naših partnera koji rade na ovom projektu. Evo, želio bih samo malo reći o projektu EIPAHA. EIPAHA je dio širih napora Europske unije koji je izražen kroz program Horizon 2020 koji je najveći program gospodarskog ulaganja u povijesti Europske unije. Projekt EIPAHA povezuje mjesta izvrsnosti diljem Europske unije u jednu mrežu čiji je cilj osigurati trostruki dobitak za Europu. Radi se dakle o tome da se mora osigurati održivost zdravstvenih i socijalnih sustava diljem Europske unije, da se mora osigurati dobrobit za zdravlje starijih osoba u cijeloj Europskoj uniji i da se mora osigurati ekonomski rast i dakle profit za europsko gospodarstvo. Dom zdravlja Zagreb Centar se u taj program uključio, o tome će vam malo reći kolega dr. Gluščević. Dobro, ja mislim da je Vanja već rekao dovoljno. Ja bih samo zaključno rekao dvije stvari, a to je da znači ovo članstvo u mreži referentnih centara za Grad Zagreb znači dvije stvari. Prva stvar je da se znači na razini Europske unije prepoznalo da neki programi koje već radimo ovdje su interesantni i kvalitetni. A druga stvar je da nam se kroz to članstvo omogućuje olakšani pristup znači postojećim dobrim praksama u Europi i sredstvima Europske unije za provođenje daljnjih programa. Evo, to je to. Ja se svima zahvaljujem. Hvala. Za referalno mjesto, to je velika stvar, Grad Zagreb za aktivno zdravo starenje. Drugu nagradu je osvojio autor dr. Benjak Tomislav iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Treba li Hrvatska registar za demencije i kako ga osnovati? Evo, dobar dan svima. Sve vas srdačno pozdravljam i u ime doktora Tomislava Benjaka, koji nažalost nije mogao danas biti s nama prilikom uručenja ove nagrade za poster, pa ću ja probati ukratko predstaviti samo kratke odrednice što smo zapravo htjeli postići i na koji način smo koncipirali ovaj poster. Inače, moje ime je Vesna Štefančić i ja dolazim iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, iz odjela za praćenje pokazatelja vezano uz ranjive skupine, starije osobe i osobe s invaliditetom. Prije svega mi smo krenuli ovu priču poznavajući činjenicu da u Hrvatskoj postoje procjene da od demencije boluje više od 86.000 ljudi. Međutim, kako Hrvatski zavod za javno zdravstvo prikuplja rutinsku statistiku i svojih baza podataka i registara, uvidom u baze i registar u periodu od 2010. do 2014. godine mi smo dobili podatke koji su se značajno razlikovali od tih procjena. I onda nas je zapravo zanimalo kako je došlo do tih velikih razlika i što je zapravo potrebno učiniti kako bi demencije bile prepoznate kao jedne od vrlo značajnih zapravo bolesti vezano uz osobe koje spadaju u stariju populaciju. Naime, važno je naglasiti
da svih 6 nagrađenih će dobiti, ovo je samo ogledni primjerak, gdje smo prvi dan kongresa imali prvi sveučilišni udžbenik o Alzheimerovoj bolesti. Nećete ga sada dobiti, Zato morate, zato je magistra Mravak rekla da treba adresu, sada trebate i čestitamo. I znači sve činimo za unapređenje zaštite zdravlja starijih osoba, pa i oni oboljeli od Alzheimerove bolesti. Izvolite. Hvala vam lijepo. I sad trenutak koji smo svi iščekivali. Ja ću prije svega reći da ta nagrada ne donosi samo naš udžbenik Alzheimerova bolest i druge demencije, nego ujedno i vikend aranžman za 2 osobe u Grand Hotelu Adriatic u terminu po dogovoru. Najljepše ću zamoliti doktora Krapaca Ladislava iz Poliklinike Nano iz Zagreba da dođe preuzeti prvu nagradu za svoj autor pod temom Holistički pristup liječenju bolnih sindroma kralježnice starijih osoba u Poliklinici Nano. Nada. I ovaj puta me je povjerenstvo iznenadilo, zadnji put mi se to isto dogodilo, ja sam razgovarao s kolegi, tu su se prozvali. Međutim, kao ste sad gledali moj hod je sad bio, malo sam zapeo. 10 godina je prošlo, ali činjenica da je ovaj poster proistekao iz moje dugogodišnje prakse, radići s profesorom Mimicom, zato su ove 2 reference dole navedene. Za među prvima vidite da je porast tegoba lokomotornog sustava nakon 60 godine zapanjujući. Vidite da na 3. slici invalidnost je velika, isto to svi znamo, na 3. slici je jedan naš sa radnicima u Zavodu za platni promet, da su tegobe vratne kralježnice sve češće problem današnje patologije. Međutim, u ova 2 venova dijagrama na 4. slici vidite mlade i stare osobe. I u mladim i starim osobama imate veliku proporciju ljudi bez tegoba. I kad ćete doći na kraju nabave zadnji venov dijagram, to je bila svrha da sa površinom B ljudi ovo tu šrafirano prevedemo u one koji nemaju tegobe, a oni koji imaju blage tegobe da ih prevedemo veće tegobe u nešto blaže. I zato sam sad u danima upokojenstva, što vele Slovenci, a Marks veli iz carstva nužnosti prešao u carstvo slobode, u penziji priključuje ekipi entuzijasta. Entuzijasta moga šefa gospodina Nadu koji je fizioterapeut. Zatim Gojka Buljata, profesora neurologije i neurokirurgije, bolje rečeno, profesora Buljana ortopeda, mlade ekipe fizioterapeuta, psihologa, i zato smo želi da kažemo da ovaj pristup mora biti holistički. I to je ono što mi je osobito drago da je ovaj kongres to naglasio. I da se naša suradnja temelji na kolegijalnosti, jedne riječi, ne kolegijalnost, nego kolegijalnosti. I to je proisteklo. I zato vidite da govorimo ljudima da moraju biti malo viši za svoju težinu, ona se prima za glavu jer je preniska za svoju težinu u drugom redu. Ovaj drugi nije trudnica, nego je muškarac koji zbog poluge opterećenja preopterećuje lubarnu kralježnicu. Mi ih educiramo, mi ih učimo kako sjediti i tako dalje. Na televiziji, upravo moj šef je danas na Riječkoj televiziji govori o tome. I na kraju, da vratimo u proporciji, ovoj zadnjoj, da proporcija bez tegoba i u 4. životne dobi, pa i u 5. životne dobi, čak koji sad danas govorimo, bude što veća na onih koji imaju. I mi smo koristili obrsti indeks koji je vrlo zgodan za kvalitetu života na početku naše terapije, dekompresije i na kraju naše terapije. I na kraju mostovi, sad su mostovi vrlo popularni, ali mi smo taj most povjerenja davno prije uspostavili. Između liječnika, bilo koga, i pacijenta mora biti most povjerenja, mora se mjeriti kakvi su učinci tog mosta povjerenja. I meni je drago što je povjerenstvo bilo isto dalo meni povjerenje i zato ovaj zadnji citat je, zapravo vidjet ćete ga na dnu dole, u fizikalnoj medicini i rehabilitaciji, to je najnoviji naš rad. Puno hvala povjerenstvu, ali vama zbog holističkog pristupa. Hvala lijepa na praćenju trendova. I u Švedskoj. Hvala lijepa. Drago mi je da upravo ja prvo otvaram ovu zapravo vrlo raznoliku temu što se tiče izlaganja u ovom dijelu kongresa. Zapravo s jednim prikazom što je to novo u psihologiji starenja i koji su nekakvi novi pristupi u povećanju kvalitete života starijih osoba. Desetljećima do sada su zapravo istraživači naglašavali i u biomedicini i u psihologiji i u drugim strukama
Naglašavali su zdravo i kvalitetno starenje kao jedan od ciljeva cjeloživotnog razvoja, a ono je bilo uglavnom definirano kao dobro tjelesno funkcioniranje, kao očuvane kognitivne sposobnosti te kao aktivni život. Jedan pojam kojim se takav opis kvalitetnog starenja najčešće definirao je bio pojam uspješnog starenja. Međutim, taj pogled koji je bio prilično optimističan u današnje vrijeme ipak doživljava neke promjene. Naime, razvoj u području biomedicine je omogućio znatno produljenje ljudskog vijeka. Međutim, ono što se istovremeno zapravo dogodilo, to je odgođeno razdoblje psihofizičkog slabljenja i nemoćni za vrlo kasnu životnu dob, dakle negdje možda iznad 80. pa čak i kasnije. Također, glavni uzročnici smrti, kao što su na primjer moždani udar, srčani infarkt, rak i tako dalje, su u današnje doba djelomično stavljeni pod kontrolu, što znači ako se otkriju na vrijeme i ako se tretiraju na vrijeme, ljudi s tim stanjima, teškim kroničnim stanjima, mogu živjeti svakako dulje nego prijašnjih desetljeća. Danas ću vam predstaviti vodič o upravljanju sigurnosti i zdravljem na radu za radnike starije životne dobi koje je osmislila Europska agencija za zaštitu na radu u sklopu svoje kampanje, aktualne kampanje Zdrava mjesta rada za sve uzraste. Prije svega EU-OSHA je dakle informacijska agencija Europske unije za sigurnost i zdravlje na radu koja djeluje kroz svoje nacionalne središnjice, a u Hrvatskoj je to Ministarstvo rada i mirovinskog sustava. Sve ove institucije zapravo imaju jedan temeljni cilj, a to je svakoj osobi osigurati pravo na sigurno i zdravo mjesto rada. Pozdravljam cijenjeni skup i zahvaljujem na mogućnosti da sudjelujemo na ovako kvalitetnom interdisciplinarnom kongresu. Ja ću pokušati ovih par minuta predstaviti zapravo samo jedan mali segment jednog velikog istraživanja koji smo radili, narative dostojanstva u starijoj životnoj dobi. To je drugo naše istraživanje koje se zapravo na neki način na prvo nadovezuje na prava starijih građana grada Zagreba. Radi se o kvalitativnom istraživanju i ciljevi su nam bili zapravo da vidimo kako u gradu Zagrebu što djeluje na doživljaj kvalitete života u starijoj dobi, doživljavaju starije osobe diskriminaciju, kako općenito konceptualiziraju osobno dostojanstvo i dostojanstvo starenja. Vrlo smo se fokusirali na riječ dostojanstvo jer nam se čini da tu ima puno nekih procesnih stvari koje nam još nisu sjeli, a da ni starije stanovništvo zapravo ne znaju što bi s tim. I to je bila neka od ideja zašto smo u to krenuli i na koji način zapravo se povezuje dostojanstvo starenja s aktivnim starenjem. Bio je uzorak na 32 sudionika u starosnoj dobi od 70 do 90 godina, a metoda je zapravo polustrukturirani dubinski intervju. Nešto se dogodilo? Aha. Ok. Obrada podataka analiza, zapravo smo dobili 1500 stranica transkribiranih intervjua, to su bile intimne povijesti starijih osoba, cijelih njihovih života, to smo sistematizirali, kodirali i analizirali. Jedno od tih podciljeva istraživanja bilo je zapravo da vidimo da li starije osobe doživljavaju dobnu diskriminaciju unutar zdravstvenog sustava. Znači samo jedna od podciljeva i ono što smo dobili, da, doživljavaju, da skratim rezultate analize, odgovor je da. To smo onda složili malo po kategorijama. Neprimjereni odnos medicinskog osoblja tijekom pružanja pomoći i skrbi, neprikladan način komunikacije medicinskog osoblja prema starijim osobama i uskraćivanje medicinske pomoći. Poštovani sudionici ovoga važnog događaja, se vas srdačno pozdravljam i zahvaljujem organizatorima na čelu sa doktoricom Tomek Roksandić što je uvrstila ovu temu. Aristotel je rekao da je glavna dužnost čovjeka na zemlji upoznati što bolje svoju dušu, jer duša je ono čime prvo zaključujemo, razmišljamo, mislimo. Evo ovdje imamo jedan interdisciplinarni pristup s ovih 5 dimenzija. Jedna je najmanje poznata, možda i najutjecajnija, ona nesvjesna.
potisnute traume, razni konflikti, ali također i skrivene mogućnosti. Zatim tjelesna dimenzija kao materijalna podloga svega drugoga, emocionalna dimenzija, svijet koji nas iznutra pokreće na djelovanje, zatim društvena dimenzija, čovjek je i po naravi zon politikon, dakle društveno biće i normalno će se razvijati ukoliko uspostavi dobre međuljudske odnose. I na koncu imamo i duhovnu dimenziju po kojoj je čovjek osobno biće, ima svijest o sebi i svijest o drugima. Ima jednu silnu želju i potrebu da uvijek bude više nego li što jest. Ljudski je duh ipak kao igla kompasa, kad se postavi neće se smiriti dok ne pronađe svoj sjever. Igla kompasa, tako i ljudski duh dok ne pronađe jedan smjer koji ga vodi prema apsolutnoj sreći, apsolutnoj ljubavi i radosti. Ono zašto je čovjek stvoren, to bi moralo i postojati, ono za čim najviše čezne. Evo, mi vjerujemo da je to Bog kao apsolutno dobro i da čovjek ima i savjest i svijest gdje naslućuje i po savjesti upoznaje taj glas Božji i evo pomoći osobama da upoznaju i prihvate taj glas koji im iznutra govori i usmjerava i znači biti duhovan. Duhovnost je dakle otvorenost prema apsolutnim vrijednostima. Ima razna istraživanja, pokazuju da ima takvih situacija u životu da bez vjere se ne može proći, ne mogu se osmisliti neke situacije. Ima i bolesti gdje ni medicina ni lijekovi ne mogu pomoći, ali ako se može osmisliti ta patnja, integrirati je u jednu cjelinu osmišljavanja života i otvorenosti prema transcendenciji, prema drugom svijetu, to može pomoći osobama da lakše podnose te muke i da se u konačnici i osjećaju dobro unatoč svih nevolja i starosti i bolesti. Čovjek nije samo tjelesno nego i duhovno biće i prema tome njemu je potrebna ne samo tjelesna hrana nego i duhovna. Sad ta duhovna hrana njega jača na njegovom životnom putu. On je zapravo putnik na ovom svijetu. Njegova nije stalnost života na ovom svijetu, nego put, njegov je cilj prema vječnosti. Ali da se dođe do te vječnosti treba pomoć. Eto, to je pomoć, kao što je pomoć za tijelo liječnika, tako je pomoć i za dušu svećenika koji će ga pratiti na tom putu. Zato eto, potrebno je hrana, to je molitva, misa, sakramenti. Pratiti ga naročito u zadnjim časovima i danima života, kad se seli iz ovoga ograničenog svijeta u konačni vječni. Zato tamo na jednom mjestu u prefacici moli, kaže, tvojim vjernima se život se ne oduzima, nego se mijenja. Eto, to je naša vjera i pouzdanje. Poštovane kolege i kolegice, poštovano predsjedništvo, ukratko ću vam pokazati rezultate naše ankete, odnosno naših istraživanja na pacijentima starije životne dobi u središnjoj Istri. Kao što znamo, starenje je proces tijekom kojeg se događaju brojne tjelesne i psihološke promjene osobe. Ono što je bitno je razlikovati zdravo starenje od pojave bolesnog i patološkog starenja, te naglasiti da bolest i starost nisu sinonimi. Prema podacima iz 2011. godine u Republici Hrvatskoj 17,7% osoba je bilo starijih od 65, odnosno svaki 6. stanovnik, međutim danas su podaci puno veći. Starost je često povezana s nekim negativnim zdravstvenim ponašanjima, kao što su fizička i psihička neaktivnost, pretilost, alkoholizam, pušenje, pretjerano pijanje kave, neodržavanje osobne higijene okoline, nepridržavanje uputa liječnika, nekontroliranog uzimanja lijekova itd. Cilj našeg istraživanja bio je ispitati navike bolesnika starije životne dobi u središnjoj Istri, te utvrditi postoji li statistički značajna razlika između pacijenata u ranoj, srednjoj i dubokoj starosti s obzirom na obrazovanje, bračno stanje, body mass index, te postojanje i učestalost navika kao što su
tjelesna aktivnost, pušenje, konzumiranje kave i kofeinskih napitaka, alkohola te uzimanje vitamina. Također je ispitana i učestalost posjeta obiteljskom liječniku te učestalost slobodnih aktivnosti. Dobar dan svima. Ja sam Doris Ivanković, socijalna radnica u gerontološkom centru Vila Trap Pula. Dom za starije osobe Alfredo Štiglić je tijekom zadnjih 14 mjeseci provodio jedan projekt i u sklopu tog projekta je i otvoren ovaj gerontološki centar o kojem ću danas nešto govoriti. Znači, projekt je započeo prijavom na poziv za dostavu projektnih prijedloga, širenje mreže socijalnih usluga u zajednici, faza 3, koje je raspisalo Ministarstvo socijalne politike i mladih. Projekt je trajao 14 mjeseci, od 27.2015. do 20.9.2016. a kao što sam rekla, nositelj projekta je Dom za starije osobe Alfredo Štiglić Pula. Partneri na projektu su nam bili grad Pula i Sindikat umirovljenika, a suradnik je bio Hrvatski zavod za zapošljavanje. Projekti su financirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda. Ukupna vrijednost projekta iznosila je 1.414.728 kuna, a bespovratna sredstva su iznosila 1.311.964 kuna. Mi smo prostor dobili od grada Pule na korištenje na razdoblje od 10 godina bez naknade i to ugovorom o uporabi. To je prostor u prizemlju jedne stare vile i trebali smo ga djelomično i nama prilagoditi, tako da smo imali neke radove. Projekt je uglavnom usmjeren povećanju zapošljivosti članova obitelji koji skrbe o ovisnom članu, odnosno starijoj osobi, i kroz program podrške za zapošljavanje i stručno osposobljavanje, a za to vrijeme su osigurane usluge u zajednici za starije osobe o kojima skrbe. Znači, nama je ciljana skupina, su nam zapravo bile nezaposlene osobe. Hvala na pozivu na ovaj izvrsno koncipirani, organiziran skup. Zadnjih 20-30 godina intenzivno se proučava fiziologija, a tako vitamina D, a isto tako i njegov utjecaj na brojne patofiziološke procese. Rezultati tih studija sve više utječu i na nas kliničare koji onda mijenjamo i našu percepciju te molekule. Vitamin D je zapravo prohormon koji je prisutan u cijelom živom svijetu, od najjednostavnijih oblika života kao što je fitoplankton pa do najsloženijih kao što su sisavci, uključujući i čovjeka. U organizam mi ga unosimo hranom, najviše iz žumanjka jajeta, iz masnih riba te životinjske jetre, međutim ipak najveći dio dobivamo iz kože koja sintetizira vitamin D, odnosno kolekalciferol iz endogenog kolesterola. Kolekalciferol je zapravo neaktivna molekula, a njegova aktivacija ide kroz dvije faze. To su dvije hidroksilacije, najprije u jetri gdje nastaje 25 hidroksikolekalciferol, a zatim u bubregu gdje nastaje 1,25 dihidroksikolekalciferol ili kalcitriol. Kalcitriol je zapravo po svim svojim karakteristikama i po svojoj funkciji pravi hormon koji djeluje na receptore u jezgri i utječe na ekspresiju brojnih gena. Isto tako ima u direktnom je odnosu sa drugim hormonima i hormonskim sustavima, osobito parathormonom i kortikosteroidima. Uvažena predsjednice Kongresa, poštovani moderatori, dragi sudionici, uvaženi. Evo, dopustite da vam u nekoliko riječi predstavim ustanovu Dobri dom grada Zagreba ispred koje se ovdje nalazim kao njen ravnatelj i da vam na jednom primjeru našeg rada dokažem kako mi u gradu Zagrebu surađujemo na dobrobit starijih osoba u socijalnom riziku, odnosno ja bih čak rekao onih koji žive u siromaštvu, a mislim da je to svakodnevno imamo iskustva po tom pitanju, sve veći broj naših starijih sugrađana koji su u siromaštvu. Ustanova Dobri dom osnivač je grad Zagreb, osnovna djelatnost je priprema i podjela obroka u pučkim blagovalnicama, 4200 obroka dnevno, 1,5 milijuna obroka
godišnje, od osnutka 2004. više od 19 milijuna obroka. Što se tiče dostave obroka, 409 obroka svakodnevno, 365 dana u godini, više od 150.000 obroka podijelimo tijekom godine. Unazad 15 godina, evo sljedeće godine će biti 15 godina kako se ta mjera pod okriljem Gradskog ureda za socijalnu zaštitu i osobe s invaliditetom provodi, podijelili smo više od 1.800.000 obroka. Sveukupno kroz naše programe, ustanove godišnje procirkulira i skrbimo za više od 11.000 građana u socijalno zaštitnoj potrebi. Ovo je ukratko, ne znam koliko se vidi, ali stavio sam sociodemografska slika korisnika pučke kuhinje, samo naglasak na starije osobe od 65, odnosno sveukupno 433 osobe od 4.460 evidentiranih tada kada smo ovu sliku radili. Od toga je 433 osobe starije od 65 godina. 329 od 65 do 75 godina, 100-tinjak korisnika pučke kuhinje od 76 do 85 godina i 4 osobe su starije od 85 godina. Koliko sam vidio u programu, jedini demografski rat možda je trebao biti ranije, da vidimo kad govorimo o starim osobama koliko ih uopće ima u Hrvatskoj i kakvi su trendovi. To smo imali, Jeste? na prvi dan. Onda sam propustio. Dobro. Hvala. Posljednjih desetljeća Hrvatsku karakteriziraju 4 izrazito nepovoljna demografska procesa. Samo ukratko ova prva 3 koja nas toliko danas ne zanimaju. Prvi je pad ukupnog broja stanovnika. Od razdoblja međupopisnog 1991-2001 Hrvatska bilježi prvi puta pad broja stanovnika poslije Drugog svjetskog rata. Vidimo 1991-2001 da je to bilo 7,2%, da bi u razdoblju 2001-2011 to bilo, ne vidimo od ovog tajmera, nekih također oko 6-7%. Drugi demografski proces izrazito nepovoljan je neprekidni prirodni pad stanovništva od 1991. godine. Ako pogledamo od 1950. godine do 2014. vidi se da je 1991. došlo do obrnute situacije nego što je bila do tada. Dakle, 1991. prvi put nakon Drugog svjetskog rata Hrvatska počinje bilježiti prirodni pad stanovništva koji se iz godine u godinu sve više produbljava, generalno gledajući. Ono što smo upoznati iz medija da je 2014. godine prirodni pad iznosio oko 11.200 stanovnika, da bi 2015. bio najveći prirodni pad nakon Drugog svjetskog rata, iznosio 16.700 stanovnika. Te 2015. smo imali i najmanji broj stanovnika rođenih u Hrvatskoj od kad se prati vitalna statistika. 2016. za koji mjesec ćemo saznat kakav je bio. Sve je to utjecalo na smanjenje prosječnog broja djece po ženi u fetalnom razdoblju, pa je 1950. bilo gotovo 3 djece po ženi u fetalnom razdoblju, da bi posljednjih godina to iznosilo svega oko 1,34, 1,4 djeteta po ženi. I treći izrazito negativni proces je intenzivno iseljavanje. Koliko je on intenzivan ne znamo jer naša statistika je takva da nemamo pouzdane podatke. Svako ko se iseli iz Hrvatske se ne prijavi u Ministarstvu unutarnjih poslova čije podatke koristi kasnije Državni zavod za statistiku. Uglavnom ono što je službeno da je 2015. iz Hrvatske iselilo nešto više od 29.000 stanovnika, a da je migracijska bilanca bila oko 17.900 stanovnika. Ako smo imali približno oko 17.000 i prirodni pad, onda vidimo samo 2015. da smo izgubili više od 35.000 stanovnika u Hrvatskoj. Iseljavanje bilo je znatno više od ovog broja što pokazuju inozemne statistike u drugim zemljama, dakle gdje stanovnici Hrvatske doseljavaju. Poštovani kolegice i kolege, poštovano predsjedništvo, izuzetna mi je čast prezentirati vam rezultate našeg rada. Ja sam Lovorka Bilajac i dolazim sa katedre za socijalnu medicinu i epidemiologiju Medicinskog fakulteta u Rijeci. I potrebe osoba starije životnih dobi i aktivnosti te intervencije u zajednici koje se provode za aktivno i zdravo starenje postali su interesno naše područje prije 3 godine kada smo dobili europski projekt Urban Health Center. I sada,
Voditelji na europskoj razini tog projekta su Nizozemci, znači Erasmus Medical Center, a Rijeka je jedan od 5 pilot gradova u kojima se provode intervencije. Kroz intervenciju ću vas provesti kroz kratki filmić jer mislim da vam slike govore više od riječi. Dok filmić bude išao ja ću malo i komentirati. Možemo krenuti. Dakle, imamo 3 kategorije intervencija. Prva je polifarmacija. Svi znamo da osobe starije životne dobi koriste veliku količinu lijekova, a najčešće to bilježe na jedan ovakav način. U suradnji sa softverskom firmom Jadran Informatika razvili smo jedan softver kojim ćemo pratiti adherenciju lijekova. Sustav je personaliziran, što bi značilo da u aplikaciju se unose dijagnoze i terapije za svakog pojedinog pacijenta, a praćenje pratimo mi na našim kompjuterima. Kako bi osobe starije životne dobi to mogle pratiti, važnu ulogu nam igraju patronažne sestre koje su prvo one educirane na koji način se ta aplikacija koristi, zatim su tablete podijelili korisnicima i educirali ih što i kako trebaju raditi. Ovdje vidite neke komentare, naravno na kraju korištenja tih tableta. Na početku nisu baš bili jako oduševljeni, ali nekako smo ih sa našom moći uvjeravanja nagovorili da ipak to koriste. Dobar dan svima, nama je jako drago što se imamo priliku ovdje pokazati ovo istraživanje. Ja ću ga danas predstaviti, ono je rađeno pod mentorstvom profesorice Sanje Smojve-Ražić pri odsjeku za psihologiju, kako je već rečeno. Dakle, ono što nas je zanimalo je nešto što smo već spominjali tokom ovog kongresa, to je koliko je važno jačati neformalnu skrb, odnosno obiteljsku skrb za starije osobe. Rekli smo koliki su kapaciteti u domovima za starije osobe, zanima nas što će biti sa svima onim ostalima, a većinu njih u sretnim ili manje sretnim obiteljima zapravo očekuje neki oblik filijalne brige, odnosno brige njihove djece za te starije osobe. Ono što nas je zanimalo u ovom istraživanju je koja su očekivanja starijih osoba o brizi njihove odrasle djece, kako kvaliteta emocionalnog odnosa između odraslog djeteta i starije osobe, odnosno načina privrženosti starije osobe svom djetetu utječe na ta očekivanja i kako sve to skupa nam predviđa zapravo zadovoljstvo odnosom s djecom. Ispitali smo 139 ispitanika, uglavnom žena, dobi od 60 do 86 godina, pri čemu je skoro trećina ispitanika zbog udovištva nije imala partnera na kojeg bi se mogla osloniti u budućnosti, već su svoje očekivanja zapravo izražavali uglavnom od kćeri i 37% ispitanika od svojih sinova. Koristili smo ove instrumentarije, zapravo skala očekivanja o brizi za starijeg roditelja, inventar iskustva u bliskim vezama kao mjeru privrženosti i procjenu zadovoljstva životom i djecom. Ono što je dosta zanimljivo je kako trećina od naših ispitanika je izrazila da još nije razmišljala o ovoj temi. Od onih koji su o tome već razmišljali, od ponuđenih oblika smještaja koji bi možda željeli da im njihova djeca jednog dana pruže, jedan manji dio je izrazio da bi zapravo želio u svom preseliti se u stan svog djeteta i tamo od njega primati podršku. Zapravo starije osobe su često birale opciju smještaja u dom, angažiranja zapravo pomoći u kući i pružanje pomoći djeteta u njegovom stanu, dakle u stanu starije osobe. Problema koji iskazuju starije osobe kao vlastitog problema. Donedavno smo to tvrdili da iskazuju da je to na prvom mjestu osamljenost, više nije. Dakle, nije im dala višnja fortuna, dakle uopće mira sa silnim uslugama, izvan institucijske, toliko ih je angažirala. Najedanput sva gerontološka istraživanja potvrđuju sljedeće. Prvo mjesto je beskorisnost. Oni sad najedanput žele pokazati što? Prenijeti znanje, umijeće, vještine. To je opet jedna od novih paradigma, iskoristivi potencijal starijih osoba.
čuli smo što je Čiro Blažević rekao, empirijska, znači životna načela za aktivno zdravo starenje, naravno individualan gerontološki pristup. Poštovani stručnjaci za zaštitu zdravlja starijih osoba, zaista je trebalo izdržati ovaj velebni, najjači znanstveni skup u 2016. godini u Hrvatskoj. Da je tome dokaz je prije svega 232, koji je to interes, 232 zaprimljena sažetka, vrlo uglednih, najeminentnijih stručnjaka koje smo od jutra do mraka zaista intenzivno naučili, slušali, prenijeli, a što je najvažnije, objavili. To nije običan zbornik tih prezentacija, to je suplement liječnikov vjesnika. Znači ima svoju težinu u citiranosti, ima svoju težinu u čemu? Da možemo koristiti u primjeni citiranosti i praktički implementaciji mogućih rješenja buduće prakse. Nešto što težimo, znači upravo kad govorimo o zaključcima ovog prestižnog skupa, kao što sam rekla na početku, predloženo je od strane akademika da će ići prema HAZU kao jednom od pokrovitelja i suorganizatora, čuli smo prvi dan, i akademika Rukavinu, gdje praktički se očekuje da dobijemo znanstvenu ocjenu na kraju i da to bude predložen kao zaista u 2016. godini na priznanje najvećeg znanstvenog skupa. Naravno, svako od nas je tome doprinio. Svako, a najviše produkt i proizvod ovog kongresa su čak 2 knjige. Dakle, 2 knjige. Jedna knjiga, to svi znamo, je još je bila topla kad je došla iz tiska, znači prva promocija prvog sveučilišnog udžbenika Alzheimerova bolest, rano otkrivanje, dakle gdje je opet interdisciplinaran pristup u rješenju i zaštita zdravlja, uglavnom starijih osoba, razumljivo. Nešto što je dalje jako bitno, da je profesor Finbar, želeći, znači upravo poslavši ovu poruku vrlo jasnu za gerontologiju i gerijatriju Hrvatske, za progres, vrlo jasno iskazao koliko očekuje u rezultatima rada ovog kongresa i implementaciji i specijalizaciji iz gerijatrije, a naravno i gerontologije kao znanstvene discipline. Jako puno smo slušali o inovacijskim rješenjima gdje globalno, baš u odnosu na demografiju, koje su inovacije za aktivno zdravo starenje. I nešto što je najvažniji zaključak, pa ću ja sada prozvati magistru Dunju Durut. Dakle, zaključak je i Ministarstvo zdravstva vrlo eksplicitno govorilo što nam predstoji dalje kad je u pitanju poveznica i sa Ministarstvom socijalne skrbi, a to je GEROS, znači sastavni dio CEZIH-a za praćenje i evaluaciju upravo zdravstvenih potreba i funkcionalne sposobnosti i gerontoloških osiguranika i gerijatrijskih bolesnika. Zašto? Slušali smo Pogorilića koji je došao iz Brisela gdje je vrlo jasno govorio o ishodima liječenja. Znači, zaštita zdravlja starijih osoba je glavni pokazatelj da li je tu napredak učinjen ili su učinjeni propusti. Možemo vidjeti onih 87, svi su prikazani,
u suplementu Liječničkog vjesnika prekrasnih slikovnih prikaza tih mogućih gerontoloških i gerijatrijskih rješenja, gdje između ostalog su prikazane potencijalno izgubljene godine života. I što je najtužnije u cijeloj priči? Što te potencijalno izgubljene godine života, gospodin Pokos, nije iseljavanje iz Hrvatske, nego alkoholizam, prometne nesreće. Dakle, ovisnosti gdje upravo stradava potencijalno godine života u mlađoj populaciji. Tu je najveći problem. Dakle, odlazi nam, to moramo znati. Dakle, potencijalno izgubljene godine života ako se ne primijene što? Geroprofilaktičke mjere. Mi danas više ne govorimo samo o primarnoj, sekundarnoj i tercijarnoj prevenciji za starije. Mi govorimo o kvartarnoj prevenciji nepotrebne hospitalizacije, nepotrebne medikalizacije i čuli smo, nije tu samo u pitanju polipragmazija, nego pojavljuje se gerijatrijski sindrom. Zbog čega? Upravo zbog nepotrebnog i nepoželjnog ishoda liječenja. Za to je zaslužna prije svega naša docentica Roksandić-Tomek, a istovremeno i svi vi koji u tome sudjelujete. Ono što je značajno, da zapravo čitava naša država, svi naši ljudi, sve obitelji, svi zdravstveni djelatnici u zdravstvu su prepoznali da je to neobično važno. Kao što je i socijalno važno, naravno u svim tim aspektima. Kao što smo prepoznali da moramo sprečavati i rano otkrivati najčešće nezarazne bolesti i rak, tako je ovo društvo prepoznalo da ovo još možda bitnije. Jer ovo što je rečeno na ovom kongresu, da u stvari na starima svijet ostaje, a na mladima je da ga unaprijedi. I zbog toga hvala vam najljepše što ste bili ovdje i neobično sam sretan što sam bio sa vama. Ovaj kongres označavam zatvorenim. Hvala svima i vidimo se uskoro. I naprijed gerontologija i gerijatrija.